Načelnika iz reda SDSS-a na polaganju vijenaca. Da, što mislite? Pa pitajte njega. Jeste ga zvali? Pa nisam ga zvao, ja, postoji na stranicama, postoji. Na stranicama postoji program današnjeg obilježavanja. A da li bi trebao biti ovdje? Pa to nek svako sam prosudi. A što vi mislite? Ja svoje mišljenje zadržavam za sebe. Hvala.